Suzuki je predstavio novu generaciju svog modela S-Cross. Od prostrane kabine do fleksibilnog prtljažnog prostora, novi model dizajniran je kako bi zadovoljio iznimno širok raspon potreba svakog vozača SUV-a. Jedna od stavki koja će u tome pomoći je popis sigurnosne opreme i popratne tehnologije. Novi S-Cross opremljen je Suzuki-evom sigurnosnom podrškom koja koristi kamere i senzore za pomoć u vožnji za dodatnu sigurnost. Kada se vozilo kreće prema naprijed, monokularna kamera i laserski senzor određuju postoji li opasnost od sudara s vozilom ili pješakom. Nakon otkrivanja potencijalnog sudara, sustav upozorenja, koliko shvati da reakcija izostaje, primjenjuje automatsko kočenje, ovisno o situaciji. Adaptivni tempomat u kombinaciji sa 6-stupanjskim automatskim mjenjačem koristi funkciju stop and go. Samo ubrzava i usporava, kako bi vozač održao sigurnu udaljenost od vozila ispred. Stop and go funkcija može čak i potpuno zaustaviti vozilo kada je potrebno, te zatim početi pratiti vozilo ispred ako ponovno krene unutar 2 sekunde, kao što je slučaj u prometnoj gužvi. Pogled od 360 stupnjeva pruža dodatnu sigurnost i udobnost. 4 kamere nude različite opcije, uključujući 3D prikaz za sigurno kretanje i pogled odozgo za sigurnije i lakše parkiranje. U unutrašnjosti zaslon prikazuje najnovije praktične digitalne značajke, uključujući Apple CarPlay, Android Auto, prepoznavanje glasa i hands-free Bluetooth opciju poziva. Standardne značajke također uključuju radio, reprodukciju glazbe i filmova putem USB-a, te reprodukciju glazbe putem iPoda i Bluetootha. Držeći korisnike povezane s vozilom, S-Cross prikazuje informacije kao što su potrošnja goriva, doseg vožnje, SHVS protok energije, razna upozorenja, prikaz stražnje kamere, prikaz 360 kamere i stražnje parking senzora. Ostale značajke Suzuki-eve sigurnosne podrške uključuju upozorenje o napuštanju prometne trake, prevencija napuštanja prometne trake, upozorenje na krivudanje, prepoznavanje prometnih znakova, nadzor mrtvog kuta, pomoć pri kretanju uzbrdo i prepoznavanje pokretnih objekata s tragama.